Masu puta pacijenti rade jednu veliku grešku. Već su izgooglali puno toga i imaju svoju viziju kako tamo netko priča kako bi se trebalo nešto liječiti. Što vam se u tim tutorialima i tim videima baš i ne priča toliko, nego se tamo najčešće nude nekakva ekspresna rješenja i nekakva za vas možda najugodnija rješenja koja nisu uvijek baš moguća i nisu uvijek izvediva. I onda se dogodi to da vam vaš fizioterapeut koji vam želi najbolje krene vas liječiti na jedan način. Nemate odmah taj željeni rezultat koji ste očekivali kako su vam pričali na internetu i onda ste razočarani i onda preispitujete njegovo znanje, njegove sposobnosti, njegove metode i tako dalje. I to vas dovodi do ludila, a vašeg fizioterapeuta, vjerujte mi, još više. Jer je on netko ko vam želi pomoć, a vi si u tom trenu baš ne date pomoć, odnosno ne date da vam on pomaže.